nas. Now let's go together to Mass. Jedanje kako znamo, pripravljamo put gospodinu Isusu Mesiji, da bi on mogao doći među njegove suvremenike, sunarodnjake, da bi ga bolje shvatili, razumjeli, prihvatili. Poziv je to da ga nasljedujemo, upravo u tom pripravljanju putu gospodinu. Pozvali smo pripravljati put gospodinu Isusu u srca onih koje svakodnevno susrećemo na našim životnim putovima. Ali znamo da bismo mogli pripraviti put gospodinu drugima, potrebno je najprije pripraviti mu put u svoje srce, odnosno izravnati sve one brežuljke i brda naših grijeha koji priječe njegov glasak. Zato smo upravo ovdje kako bi ponovno pripravili put gospodinu u svoje srce, a onda ga tako mogli pripravljati i u srca naših suvremenika, ljudi koje svakodnevno susrećemo na životnim putovima. Ivan je za nas također uzor poniznosti. Za sebe, kako znamo, rekao da nije dostan odriješiti revenje na obući onoga koji dolazi nakon njega, gospodina Isusa. Ivanov život i nama je poticaj upravo na življenje ove kreposti poniznosti. Sjećamo se iz Evanđelja kako je bio veoma popularan u narodu. I kako su zato mnogi mislili da je upravo on onaj Mesija kojega je Bog obećao poslati. I pitali su ga, jesi li ti onaj kojega čekamo ili će doći netko drugi. A on je onda rekao da dolazi netko drugi kojega on nije dostojan. Da je Ivan rekao da je Mesija, mnogi bi povjerovali, mnogi bi prihvatili, ali on je ostao ponizan, iskren. Nije želio biti netko drugi, nego navještati onoga za koga je Otac Nebeski poslao da ga navješta i da mu pripravi put. I nama je to, braće i sestre, poruka da živimo krepost poniznosti, da ne padamo u napast biti netko drugi, nego da budemo ono za što nas je gospodin stvorio, da se prihvatimo onakvi kakvi jesmo, zahvalni Bogu za dar života i nastojeći što bolje izvršiti ono poslanje koje nam on povjerava, kao što se to trudio izvršiti sveti Ivan Krstitelj. Ivan se u potpunosti stavio u službu svjedočenja Isusa Krista. Govorio je, kako znamo, ja se trebam umanjivati, a on treba rasti. I u tome nam je Ivan primjer. I mi smo pozvani, poput Ivana, dopustiti Kristu da u nama raste i tako ćemo iskusiti da smo istinski ispunjeni i oslani ljudi. Kada dopustimo poput njega da Krist u nama raste. U njemu se, možemo reći, unaprijed ispunilo ono što će sveti Pavao kasnije zapisati: ne živim više ja, nego u meni živi Krist. I kada čovjek postaje istinski ispunjen, istinski sretan. Ivan nije propovjedao samoga sebe, nego je propovjedao i navještao Isusa Krista, njegov nauk. To je poziv i nama osobito koji navještamo Božju riječ, da ne propovjedamo sami sebe, nego da uvijek navještamo Isusa Krista, njegovu riječ. Ivan nam je uvijek poput svjetla koje nas na to upozorava, koje nam svijetli. Ivan je uvijek iznova upućivao ljude Isusu Kristu. Mislimo se kako nam sveti Ivan evanđelist piše kako je jedan put dok je Isus prolazio i Ivan ga ugledao, upro prstom u njega i rekao: evo ja.